Oči javnosti u Srbiji uprte su ka Rusiji gdje se održava planetarna smotra fudbala, a sa ništa manje pažnje prati se i u Republici Srpskoj. Utakmice Srbije ne propuštaju mještani sela Batar kod Bijeljine, jer je upravo reprezentativac Luka Jović iz ovog malog svemberskog mjesta. Zajedničko praćenje utakmice iz kafića ovdje je postala tradicija, pa će i ove godine roditelji Luke Jovića, Svetlana i Milan, zajedno sa prijateljima svakodnevno pratiti dešavanja iz Rusije. Luka je odavde odlazio i na zvezdine utakmice, sedio ovdje, pa evo sad u Berlin bio je na 2 dana ovdje, sedio odavde, seo u auto, otišao u avion i na to finale odavde otišao je, bio je prije 2 dana, u nedelju u stvari bio ovdje i otišao je za Moskvu, začeo odavde, znači, što znači da je ovo neki ovdje nama neko srećno mjesto. Podršku će imati i od majke koja je Lukin vjerni navijač. Naravno da sam ponosna, srce je veliko, jedva stoji u grudima gdje treba da stoji. Stvarno mi je drago i mnogo sam srećna i ponosna što je on tu gdje jeste. Najbolji prijatelji i komšije pomno će pratiti dešavanja u Rusiji. Slava mu nije udarila u glavu jedne sekunde, mnogim fudbalerima je udarila, pojedinim nekim mjesto, nekima nije. On je ostao baš na zemlji. Čujete sad kad je otišao na svjetsko? Čujemo se naravno svaki dan. Kakva je atmosfera uvijek? Atmosfera kažu da je odlična. Sad, da li će to donijeti uspjeha ili ne, to ćemo da vidimo. Na samo par kilometara od porodične kuće Jovića je i imanje Save Miloševića. 2 mala sela sa oko 100 kuća dala su 2 reprezentativca, što dovoljno govori o ljubavi i velikom talentu koje posjeduju sportisti sa ove strane Drine.